Putnikove želje. Vjernost u malim stvarima. Tko je vjeran u najmanjem i u velikom je vjeran. Luka 16.10. Imamo u našem tekstu izjavu velikog načela, ono koje bi se gotovo univerzalno moglo priznati. Životna iskustva su nas naučila da komu se god može vjerovati u sitnicama, može mu se vjerovati i u velikim stvarima. Čovjek koji je oprezan u pogledu malih poslova, oprezan je i u važnim poduhvatima. Onaj koji je nježan u malim postupcima svakoga dana života će biti nježan u velikim prigodama. Naš Gospodin primjenjuje to načelo na svoje sljedbenike općenito. I vjerujemo da je to jedna od najvažnijih lekcija koje kršćani mogu naučiti. Postoje mnogi koji su silno oprezni oko rukovanja velikom sumom novca, ali koji su vrlo nepažljivi u rukovanju malom količinom. Postoje oni koji su temeljno precizni u pogledu velikih iznosa koji su im povjereni, ali koji ne razmišljaju o sitnim iznosima. No, tko gaji naviku nepažnje o malim stvarima, vjerojatno će postati neoprezan oko velikih stvari. S druge strane, tko god pazi na svaku kunu, svaku lipu, koji je oprezan platiti odmah svaki mali dug, bit će još više. Oprezniji u pogledu velikih iznosa, velikih dugova. Tako bi se vidjelo opće načelo u životu da će se oni koji su neoprezni u malim stvarima i pažljivi u velikim stvarima u dogledno vrijeme ili pod velikim stresom pokazati nepouzdanim i nevjernim u svemu, ako bi se takva vjernost trebala sukobiti s vlastitim sebičnim interesima. Drugim riječima, životne sitnice imaju važan utjecaj na našu izgradnju karaktera. Tko god nauči biti savjestan oko svega pravilno se uvježbava pukama života. To vidimo u vlastitim individualnim iskustvima. Neki su prilično nepažljivi u pogledu prava drugih. Na primjer, oni bi bez dopuštenja uzeli kišobran koji pripada drugome rekavši, želim ga samo na sat ili tako, i ja ću ga vratiti. Takva osoba nije pravilno savjesna oko malih stvari. Onaj koji bi uzeo kišobran i za sat vremena nema dovoljno. Principa da mu se vjeruje u veće stvari. Drugi će posuditi neke stvari i zaboraviti ili zanemariti ih vratiti odmah, tako stavljajući vlasnika u velike neugodnosti i sekiraciju. U najboljem slučaju navika zaduživanja je jadna. Sveto pismo nam govori da naš Gospodin odabire grupu koja će biti s njim kao podsvećenici, podsuci, podkraljevi, da imaju kontrolu nad stvarima zemlje tijekom 1000 godina njegove vladavine. I da onaj tko je izabran za ovo djelo mora imati posebnu prikladnost, poseban karakter. Oni koji mu se u potpunosti podlože bit će pripremljeni za taj važan položaj. Oni koji se tako ne podlože neće biti pripremljeni. Stoga nam naš Gospodin daje da shvatimo da se sadašnje prilike treba ocijeniti kao prilike za pokazivanje što je naš stvarni stav srca. On to čini uvjetom da mi ne možemo biti njegovi učenici osim ako se potpuno ne predamo njemu kao našem velikom instruktoru, da se vodimo u svim našim stvarima u skladu s njegovom voljom. Gospodar nam govori da bez obzira na to koliko su životne stvari male, trebamo razumjeti da Otac zna što su naše potrebe. I da jednako sigurno kao što se on brine za vrapce i ljiljene u polju, tako će se sigurno brinuti o onima koji su njegova djeca. Gospodar naš nam kaže, zar niste vrijedniji od mnogih vrapca? Čak i dok smo bili robovi grijeha, Otac je načinio pripremu za naš povratak u njegovu naklonost i u vječni život, pod uvjetom da mu se pokorimo i odazovemo se na njegove jasno određene uvjete. Koliko će se više brinuti za nas sada kada smo postali njegova djeca? Poniznost neophodna za službu. Čak i u najmanjim životnim stvarima trebamo tražiti Gospodnju volju. Pravi stav za nas da. 206. Održavamo je ovaj, služim Gospodinu Kristu. I da li je to veliko djelo ili malo nije važno. Ako dakle jedete ili pijete, ili što drugo činite, sve činite na slavu Božju. 1 Kor 10:31, najskromnija vrsta službe prihvatljiva je Gospodinu ako je potaknuta ljubavlju. Prisjećamo se slučaja našeg Gospodina Isusa.
kada mu se pružila prilika da razgovara s jednom Samaričankom na Jakovljevom zdencu, nije rekao, došao sam propovijedati evanđelje. I budući da je ova žena samo Samaričanka, neću se gnjaviti s njom. Kada su se učenici vratili, nisu mogli razumjeti zašto gospodar treba razgovarati s tom ženom umjesto s gomilom. Ali Isus je, imajući priliku propovijedati, čak i ako je to bilo samo ženi Samaričanki, iskoristio svoju priliku. Znao je da preko nje istina može ići drugima. Da će ono što će naučiti reći svojim bližnjima i da kada dođe vrijeme da Samaritanci mogu čuti, oni će biti tim više spremni izvući korist od prilike. Gdje god nađemo priliku da predstavimo istinu. Trebali bismo cijeniti prednost. Naravno da mi ne bismo trebali dosađivati bilo koga s kim dolazimo u kontakt. Ali ako se čini da postoji prilika da služimo, na nama je da budemo u poslu našeg Oca i da iskoristimo priliku, bilo da govorimo istinu ili samo da damo ljubaznu riječ id. Duh Gospodina Boga na meni je, zato što me je pomazao da propovijedam radosnu vijest krotkima. Bog traži one koji su ljubazni i suosjećajni, željni da pomažu drugima. Naša je prednost dati veselu riječ u sva vremena. U pravilu ljudi imaju tužna iskustva. Često je sijarvi u jezgri, srcu. Zamijećeno je da su se oni koji su počinili samoubojstvo ponekad smijali i šalili se malo prije nego što su si oduzeli živote. Svijet bi bio u užasnom stanju kad bi svi rekli sve svoje nevolje i iznosili ono što im je na srcu. Bolje je da kriju svoje nevolje i da mi svoje pokrivamo od pogleda. Bolje je njegovati duh koji pjeva. Zadovoljan koji god juc vidim, budući je moj Bog koji me vodi. Mali ispiti karaktera trebali bismo smatrati prednošću ako možemo stavljati traktate u poštanske sandučiće ili koje god prilika ovog časa bila u gospodnjoj službi. Ako netko kaže, radije bih propovjedao, odgovaramo, ako gospodin otvori put i pruži vam priliku propovjedati, učinite to. A ako imate nekoliko mogućnosti propovjedati u jednom danu, bilo jednoj osobi, ili 10 osoba, ili 1000, iskoristite ih. Ali ako nemate nikakvu priliku propovjedati, možda imate prednost slati traktate poštom. Na taj način ste instrumenti u pomaganju da se materijal za čitanje stavi u ruke drugih, čak i ako poštar onaj koji ga vodi u kuću gdje će se čitati. Ili ako je naše dijelo u kuhinji ili bilo kojem drugom dijelu doma, to je služba gospodnja. Ako činimo sve kao njemu, ali on nam ljubazno daje priliku da učinimo nešto za braću. Dakle, što god činili, činimo to za gospodina, činimo to kao njemu, radeći to kao što bi on to učinio. Postoji način gledanja na stvari koji nas čini sretnima. Dobro je da se povremeno zapitamo što tražim. Koji je moj motiv u tome? Za koga radim? Dok tako radimo za gospodina i nastojimo ga zadovoljiti i njegovati duh zahvalnosti za službu u sitnim stvarima, mi ćemo dokazati svoju dostojnost za velike stvari. Naša želja za prinositi vjernu službu gospodinu očitovat će se u gospodarstvu, u domu i u obziru za druge oko nas. Tko god će upaliti previše šibica ili tko će udarati šibicama po zidovima kuće, na taj način očituje da nije u potpunosti pouzdan. Tko zviždi po kući da bi uznemiravao druge ili tko ustaje u vrlo rano vrijeme i pravi toliko buke da se drugi ne mogu odmoriti ili koji dolazi kasno na večer i ide bučno u svoju sobu, pokazuje da nije naučio držati. Zlatno pravilo, nije naučio poštivati prava drugih. Sam početak sveg našeg ponašanja kao članova Kristova tijela treba biti držanje načela pravde. Trebamo razmišljati o tome koje su prava drugih i o tome da li ometamo ta prava. Ako otkrijemo da to činimo, mi možemo znati da kršimo zakon pravde. U svakoj životnoj okolnosti pravda mora biti na prvom mjestu, a nakon toga možemo biti što ljubazniji i darežljiviji. Gospodine, jesam li ja? U pogledu duhovnih stvari načelo je isto. Mali razdor u lutnji kvari glazbu. Bog traži vrlo posebnu klasu za kraljevstvo.
On želi one koji će mu biti apsolutno odani, odani njegovoj riječi, vjerni ne samo u nekoj velikoj stvari, nego i u najmanjim životnim stvarima, vjerni u misli, riječi i djelu. Tko je stoga vjeran, tko god pokazuje brigu u svim tim pogledima, biti će prikladan i priprema se za kraljevstvo. Tko god je neoprezan i nepažljiv prema sitnim stvarima, nije prikladan za veliku čast koju Gospodin sprema za potpuno vjerne. Pažljivo nas promatra, ali s ljubaznim okom. Želi da uspijemo. On nam daje potrebne upute i smjernice. Kada prakticiramo pažljivost u malim stvarima, tim razvijamo svoje karaktere duš pravih linija. Ako to ne učinimo, nikada nećemo postati prikladni da nam se povjere važne stvari. Neka svatko od nas ovo učini osobnim pitanjem, kakav karakter razvijam kako dani idu. Ali kršćanin koji pogriješi i koji vidi svoju pogrešku i čini ono što je moguće da ju popravi. Njegovo će iskustvo biti korisno za njega, možda tijekom cijelog ostatka njegova života. Kroz kaznu koju nametne sebi naučit će veću opreznost. Potrebni su budnost i pažljivost i trebamo se pobrinuti da se to proširi na svaku sferu života, na korištenje našeg. 207. Vremena, naših talenata, našeg novca id. Što god imamo od toga, od Gospodina je i pripada njemu. Stoga bismo trebali pažljivo razmotriti što ćemo učiniti s tim prilikama i biti vrlo savjesni u koristkateniju istih, koliko ćemo koristiti za sebe i kako ćemo koristiti ostatak. Naš pravac postupanja u tim stvarima pokazat će Gospodinu jesmo li ili ne prikladni za mjesto u slavi. Naše korištenje ili zloupotreba svih talenata, velikih ili malih, koje nam je povjerio Gospodar pokazat će koliko smo pažljivi zapaziti njegovu volju i izvršavati junior u pogledu ove značajke našeg upraviteljstva. On uskoro namjerava dati vjernima one stvari koje će biti daleko više vrijednosti od lipa i kuna. Stvari velike odgovornosti bit će im predane. Ako bilo tko nije bio vjeran, ako je bilo tko pomislio na vrijeme, pare, kune id, kao da su njegovi, i tako ih je iskoristio, takav neće biti od klase koju Gospodin traži. On nas gleda prema savezu žrtve koji smo s njim napravili. Psalem 55. Da imamo milijun kuna, to bi bila samo mala stvar u njegovim očima. Način na koji koristimo stvari ovog života očituje našu odanost Gospodinu i pokazuje kako bismo koristili božansku moć tijekom 1000 godina Mesijinog kraljevstva, za blagoslov svih obitelji na zemlji. Naše najsjajnije mogućnosti za službu su relativno beznačajne. Ali moramo cijeniti i najmanju službu koju možemo učiniti. Smatramo da se naša služba ovdje ne može uspoređivati s onim što Gospodin čuva za one koji ga vole. 1000 godina oni će vladati s Gospodarom svojim. I tada će slijediti vjekovi koji dolaze tijekom kojih će on pokazati neizmjerna bogatstva svoje milosti u svojoj dobroti prema njima po Kristu Isusu Gospodinu njihovom. Efežanima 2:7. S obzirom na to buduće nasljedstvo svetaca u svjetlu, je li ikakvo čudo da naš Gospodin želi da imamo ljubazna, pravedna, velikodušna srca? Naša prilika da smo u malom stadu ovisit će u velikoj mjeri o našem uvažanju naših mogućnosti za služenje. Gospodinu u malim stvarima sadašnjeg života. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. kolovoza 1915.